juče harmonika dobro radila, pa da se malo počastimo. To je to. Nema dalje. Dobra voda. Ne može bolje biti. To. Evo, ovo ti je, jope. Zdravo, majstore. Odlično. Počela da radi. Evo je. Evo je. Jedan.
evo nas ponovo ovdje na... Ovo je super mjesto ovdje, možda bude ovdje nešto, pa ćemo da vidimo. Ovdje uvijek ribe bilo, super mjesto. Da vidimo šta će se dešavati. Koliko smo imali? 6 udaraca za pol sata i nijedno nismo izvukli sem sakere. Stiglo pojačanje, dragi gledalci. Idemo dalje.